Vlada što prije. Kolegice Peović, izvolite. Hvala. Podsjetimo da je Joe Biden donio Inflation Reduction Act kojim je namijenio 360 milijardi dolara izravnih poticaja poreznih olakšica ako se kupe američki proizvodi iz domene zelenih tehnologija ili ako se one ugrade. Da tako nešto Hrvatska napravi, da damo poticaje za ugradnju ekoloških rješenja proizvođača iz RH, Europska komisija bi nas sigurno sankcionirala za kršenje pravila poštene tržišne utakmice. Imali smo Solaris iz Novigrada, propao je, nije bio konkurentan. Njemačka izdvaja 12 puta više novaca po glavi stanovnika za istraživanje i razvoj od RH i produktivnost RH prerađivačke industrije samo za ilustraciju i informatičkog sektora je tek na 20% produktivnosti njemačkih tvrtki iz tih sektora. To se neće promijeniti bez većih ulaganja u istraživanje i razvoj. Da li ste ikad razgovarali u Europskoj uniji kao mogućnosti fiskalne unije gdje bi se ove razlike stvarno prevladavale? Izvolite odgovor. Hvala lijepa poštovana zastupnice Peović. Što se tiče odgovora Europe na Inflation Reduction Act koje Sjedinjene Američke Države su ga donijele u kolovozu, cijela naša rasprava se od listopada na ovamo upravo temelji na tome. Temelji se na zaštiti europskoga gospodarstva, zaštiti europskih građana, zaštiti europskih izvoznika u odnosu na nejednak tretman koji je dijelom prouzročilo donošenje ovog zaštitnog zakona sa kuta gledanja SAD-a. Mi smo kao Vlada Republike Hrvatske u proteklih nekoliko godina donijeli toliko konkretnih akata, mjera koje su imale za cilj zaštititi hrvatske građane prije svega osobito u pogledu cijena energenata, zaštititi hrvatsko gospodarstvo. Kad imate Vladu koja isplati 800.000 plaća za radnike u privatnom sektoru onda vam ne treba neka velika formula pa da vidite tko stoji uz koga i za koga na ovako teškim izazovima. Što se tiče naših rasprava imate i zaključke pa čitajte njih, pronaći odgovore koje tražite. Kolega Šašlin, izvolite.